Molimo, braćo i sestre, za svetu crkvu Božju, da je Bog i gospodin naš čuva u miru i jedinstvu po svem svijetu, da provodimo spokojan i miran život na slavu svemogućega Boga Oca. Svemogući vječni Bože, Ti si u Kristu objavio svoju slavu svim narodima. Čuvaj dijela svoga milosrđa, da Tvoja crkva raširena po svem svijetu postojanom vjerom ustraje u ispovjedanju Tvoga imena. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za papu našega Franju, njega je Bog i gospodin naš odabrao ured biskupa, neka ga živa i zdrava čuva svojoj svetoj crkvi, da ravna svetim narodom Božjim. Svemogući vječni Bože, Tvoja mudrost svime upravlja. Obazri se milostivo na naše molbe i čuvaj svojom dobrotom papu našega Franju. Po njemu Ti upravljaš svojim narodom, daj mu da poraste u vjeri i ljubavi po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za biskupa našega Josipa, za sve biskupe, svećenike i đakone crkve i za sav vjerni narod. Svemogući i vječni Bože, Tvoj duh posvećuje i ravna čitavo tijelo crkve. Usliši našu smjernu molitvu za Tvoje službenike, da darom Tvoje milosti svi Tebi vjerno služe po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za katekumene naše, da im Bog i gospodin naš za svoju riječ otvori srce, da po krštenju dobiju oproštenje grijeha, te se i oni nađu u Kristu Isusu, našemu gospodinu. Svemogući vječni Bože, Ti svoju crkvu uvijek daruješ novim potomstvom. Uvećaj vjeru i spoznaju katekumenima da se preporođeni u krsnom studencu pridruže Tvojoj posinjenoj djeci po Kristu, gospodinu našem. Molimo i za braću koja vjeruju u Krista, da ih Bog i gospodin naš privede k istini i konačno ih okupi u jednu crkvu. Svemogući vječni Bože, Ti sjedinjuješ podijeljene i čuvaš sjedinjene. Pogledaj na nas sljedbenike svoga Sina. Posvetilo nas je jedno krštenje, daj da nas ujedinjuje cjelovita vjera i povezuje iskrena ljubav. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za Židove, njima je prvima gospodin Bog naš govorio, neka im dade da rastu u njegovoj ljubavi i vjernosti savezu. Svemogući vječni Bože, Ti si dao svoja obećanja Abrahamu i njegovu potomstvu. Usliši molitve svoje crkve i narod izraelski svoju prvu baštinu privedi punom otkupljenju. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo za sve koji ne vjeruju u Krista, da i njih Duh Sveti rasvjetli i privede na put spasenja. Svemogući vječni Bože, daj da oni što Krista ne priznaju, u iskrenosti hode pred Tobom i spoznaju istinu, a nama udijeli da stalno rastemo u uzajamnoj ljubavi, sve više ulazimo u otajstvo Tvoga života, te budemo u svijetu što bolji svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu, gospodinu našem. Molimo i za one koji Boga ne priznaju, da iskreno slijede glas savjesti i tako prispiju k Bogu, Ocu sviju ljudi. Svemogući vječni Bože,
Ti stvaraš u srcima ljudi potrebu da tebe traže i smirenje kada te nađu. Daj da uza sve zapreke zamijete znakove tvoga milosrđa i svjedočanstvo dobrih dijela onih što u te vjeruju, te svi radosno ispovjede tebe, jedinoga pravoga Boga i Oca svega čovječanstva, po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za sve državne poglavare, da im Bog i gospodin naš upravi um i srce po svojoj volji, da traže mir i slobodu svih ljudi. Svemogući vječni Bože, u Tvojoj su ruci srca ljudi i prava naroda. Milostivo pogledaj na one što nama upravljaju, da se Tvojim darom po svem svijetu učvrsti blagostanje naroda, siguran mir i sloboda vjere, po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo i za sve one koji pate od posljedica sadašnje pandemije, da Bog i gospodin naš udjeli zdravlje bolesnima, snagu zdravstvenomu osoblju, utjehu obiteljima koje trpe, a preminulima puninu otkupljenja. Svemogući vječni Bože, jedino utočište u ljudskoj nemoći, dobrostivo pogledaj na patnju svoje djece koja su pritisnuta bolima sadašnje pandemije i svojom milošću ublaži trpljenja bolesnima, podaj snagu onima koji se za njih brinu, vječni pokoj udijeli umrlima, te dok traje ovo vrijeme nevolja, molimo te, daj da svi pronađu utjehu u Tvome milosrđu, po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molimo svemogućega Boga Oca da očisti svijet od zabluda, bolesti ukloni, glad odagna, otvori tamnice, razriješi okove, dade sigurnost putnicima i pomorcima, povratak iseljenicima, bolesnima zdravlje i umirućima vječno spasenje. Svemogući vječni Bože, Ti si utjeha žalosnih i jakost izmučenih. Nek dotru do Tebe molitve onih što iz svojih nevolja viču k Tebi, da u svojim potrebama radosno iskuse pomoć Tvoje dobrote. Po Kristu, gospodinu našem. Amen.